svaki kvadrant, ja ću vidjeti. U rijeci i okolici kontejneri i dalje puni, smeće se nakuplja, a odvoza nigdje. Nakon što su odbili povećanje neto plaće od 15%, djelatnici komunalnog društva Čistoća i dalje su u štrajku. Ono što je ponuđeno mislim da je korektno i optimalno za sada sa naše strane. Nastavit ćemo razgovore sutra, jer se danas očigledno nisu odazvali na sastanak, a ne možemo pregovarati s nekim ko se ne odaziva na sastanak. Zahtjevi su 30% plaće neto. Jasno i glasno. Mi nemamo što pregovarati. To mi djeluje kao poprilični ultimatum. Ja sam uvijek čovjek koji je za dijalog i za razgovor i vjerujem da u jednoj konstruktivnoj raspravi i dijalogu možemo postići rješenje. Unatoč štrajku, djelatnici Čistoće napravili su jedan korektan potez, govori gradonačelnik. Drago mi je da su danas radnici Čistoće izašli na teren i barem interventno odradili odvoz otpada sa lokacija bolnica, vrtića i škola. U odnosu na jučerašnji prvi dan štrajka, broj radnika koji u obustavi rada danas se znatno povećao. Dobili smo podršku od djelatnika uprave Čistoće, dobili smo podršku od svih reciklažnih dvorišta, dobili smo podršku od čistačica, dobili smo maksimalnu podršku, po mojim informacijama, oko 439 ili 440, što znači da cijelo komunalno društvo Čistoća više ne radi. Znači, predstavnica je došla ovdje i javila nam je, znači, da osim tajnice i direktora, da smo svi na obustavi rada, čak i Pačinoti, dečki iz Pačinotija, pometači i Mihaćeva draga. Mišljenja građana o štrajku su podijeljena. Podržavate li njihov štrajk? Pa ne baš. Zašto? Svaka firma ima problema. Tako da evo. Svakako podržavam, smatram da zaslužuju veće plaće. Zašto? Zato što rade posao koji nije baš lagan i u svim vremenskim uvjetima, tako da sam uvijek za to da budu naplaćeno njihov rad. Ne, ničiji. Zašto? Zato. Radit moraš. Ja sam uvijek za veće plaće, svih, zato jer dolazi vrijeme kad se rad mora više cijeniti. Sad ja sam čuo da oni imaju čak ok plaće, pa sad ne znam u usporedbi s ostalim, ali sam generalno uvijek za veće plaće. Djelatnici koji su u komunalnom društvu zaposleni više od 20 godina govore kako je ovo do sad najgore razdoblje. Do sad se kaže cijenio rad, do sad su bile neke plaće, do sad je bilo poštivanje radnika, do sad su bili i strojevi koji su funkcionirali, koje je radilo, sad je to sve palo u vodu. Iako traže bolju plaću, radnici ističu kako su uvjeti rada sve gori. To su kamioni koji recimo i ove svjetla ne rade i čak su gume loše i čak recimo i kočnice na nekima nisu baš u redu i to. Odjeća i obuća nije adekvatna recimo našim uvjetima, recimo pogotovo rukavice. Rukavice nema, mislim, glupo je pričati sada o rukavicama, ali rukavice su jedan dio sastavni koji čovjek treba imati. Ali su toliko nekvalitetne sa pet dana rada, one se već moraju baciti. Pregovori se nastavljaju sutra, no djelatnici Čistoće poručuju kako od svojih zahtjeva neće odustati.